Božić, svi su otišli. Mi idemo posebnim busom danas. Vidimo se kasnije. Ne mogu dočekati pojesti tatine božićne kolačiće. A ja se želim grudati. Ne mogu dočekati... Pokloni! Pazi malo. Božićni pokloni, jupi! La la la, la la la. Pjevaju mi se božićne pjesme. La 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 la. Ugodni praznici, šek! I tebi, Daisy. Hvala. To! Napokon! Sretan Božić! Sretan Božić! Loše vijesti. Jaka mećava zatrpala je ceste i posljednji autobus ne može stići do kampa. Za sada ćemo provesti Božić u kampu. Ne! O, ali ovdje ne snježi. Zbogom, keksići. Zbogom, grudanje. Zbogom, pokloni. Ali, zajedno smo. I mi smo best friends forever. Dobro, dobro. Ali samo polako. Provest ćemo Božić bez obitelji. I to u kampu. Da, nije li to divno? Hajde. Ovdje možemo sve raditi. Kuhati, ukrašavati, pjevati. Hej ti, taj Nela je moja. Čekaj, vrati se. Daisy je u pravu. Provođenje Božića u kampu nije tako loše. Biće zabavno. Pjevat ćemo božićne pjesme. To je za. Ja sam za. I ja. I ja. Kako mislite ostajete? E pa pobrinuću se da vam upropastim Božić. Vrati mi i Melu. To je za dobru svrhu. Jesam li vam već rekla da sam 1999. napisala božićnu pjesmu za rodni grad? Da, no, ko želi početi pjevati? Mogu prva početi s pjevanjem ako želite. Savršeno, Kristal. Sad kad sam inspirirana, napisat ću novu pjesmu. Podsjeća me kad sam 1999. napisala božićnu pjesmu za rodni grad. Mislite li da ćemo dobiti poklone sutra? Ko zna, sve je moguće u božićno vrijeme. Što je to? Imela. Kažu da će kogod dobije poljubac ispod imele, pronaći ljubav. Bok, cure! Nadam se da će jako snježiti. Nadam se da ćemo puno pjevati. Nadam se da ću dobiti prvi poljubac. Laku noć, cure! Laku noć! Što je ovo? Imam ideju što ću s poklonima. Samo mi je to trebalo. Ovi su pokloni tako teški. Sutra ću ih se riješiti. Božić je, Božić je, pokloni! Ha? Što? Ovo je nemoguće. Nema poklona. Ovo je katastrofa. Malo pretjeruješ. I sad ćeš još reći da je najbolji poklon... To što smo ovdje skupa! To je točno! Da, ali ni ne snježi. Hej, cure, što kažete da zapjevamo? Ne želim. Niti ja! Samo se moram riješiti poklona sad. O ne, zaboravio sam kapu! Prvi poljubac je tako težak. Rim se vratio. Što? Shadow? To je ona bila? Hajde, Rim, trči, trči, reci im, trči, trči! There's no Christmas without a tree. The presents and the snow have to be here. And the whole family we have to see. Nisam sigurna oko refrena. Mislim da ću ga promijeniti. Odmah se vraćam. To je Rim. Nešto se događa. Ovo je teško. Moram požuriti prije nego me vide. Moram dovršiti svoj super plan i uništiti Božić.
Ej, ti, prestani to raditi! Shadow, neću ti dozvoliti da uzmeš poklone! A tko će me zaustaviti, ti? Ti si sama! Uostalom, ništa si bez prijatelja! U krivu si! Naše prijateljstvo je jače od lošeg Božića! Shadow, daj nam poklone! Nikad! Upropastit ću vam Božić i prijateljstvo! Neću ti dozvoliti! Gdje su ti prijatelji? Ovdje! Nećemo ti dati da nam uništiš Božić! Ni prijateljstvo! Ovo nije istina! Moj plan je bio savršen! Snaga prijateljstva! To svjetlo! Vratit ću se! It's Christmas time, so we're all together. Let's have some fun. It doesn't matter where we are, as long as we can be with each other. Because we know that it is Christmas time. We can share our joy, celebration time. With all your friends, you know that this is a different Christmas. It's so much fun to put the lights up. Wishing a Merry Christmas to everybody. Loving anyone who is in need, and toasting to peace. Decorate the campus with a million colors, bringing different flavors to a dinner table. Candy cane, gingerbread and wrapping paper. Što to radite? To je tradicija. Moram lijepo ljubiti? Aha. O, kako slatko. Joj, počinje snježiti. Sretan Božić! Sretan Božić!